Prethodne diskutante, zaista se složio posebno sa opozicijom, dosta je toga rečeno. Ono što je zabrinjavajuće, pozicija mudro ćuti. Bilo bi dobro da čujemo i njihovo mišljenje. Znate, ja ću biti kratak zato što mislim da je dosta toga rečeno, ali ono što je zabrinjavajuće, pratimo svi šta se dešava na političkoj sceni, koliko su prisni odnosi našeg CIK predsjednika i predsjednika Gospodine Milanović. Gospodine Dunčić. Jesam nešto pogriješio? Jeste. Ponašajte se onako kako poslovnik nalaže. Ne znam da sam pogriješio. Ja mislim da nisam napravio grešku po pomentama. Gdje sam pogriješio? Dobro, vi znate, nemojte se praviti bezobrazni ovdje i pokušavati nešto zlupati. Tačka dnevnog reda je ono što je, član 140, oduzet ću vam riječ. Pa možete oduzeti, ja vas zamoljavam sam da ponovite, ne sjećam se šta sam rekao, zaboravite se. Dobro, da čovjek koji ima tako dobre odnose sa Hrvatskom, odnosno sa hrvatskim predsjednikom, pa ne znam ni ja, poslije Jajca i proslave koja se desila tamo gdje je srpski narod stradao, ta isti čovjek je došao... Upozorenje po članu 140, idući put ide opomena, gospodine Dunčiću. Pa ja stvarno vas ne razumijem, pa dozvolite mi da završim misao, pa vraćam se na tačku dnevnog reda, zašto mi ne dozvoljavate da završim ono što sam mislio reći? I zašto vam smeta, kažem, jel ima dobre odnose čovjek sa Milanovićem? Ima. Pa zašto se ovaj problem ne riješi u Hrvatskoj, odnosno između njih dvojice? Zašto ste sve ove godine, znači imate vlast na republičkom nivou, na državnom nivou, na lokalnom nivou i sad vi ne možete da riješite ovaj problem Trgovske gore? Pa zašto vi se smijete? Pa stvarno je ovo smiješno. Ovdje je trgovina, ovdje pravite dogovore razne, ali na štetu srpskog naroda. Srpski narod trpi. Imate dobre odnose, vi ste sad za govornicom malo prije rekli da trebamo imati dobre odnose sa Hrvatskom. Pa ako imamo, jesu nam prijatelji Hrvati, pa zašto onda ne riješimo ovaj problem? Što to nije negdje premješteno na drugu stranu? Mislim, vi se ljutite bez potrebe. Ja stvarno pokušavam da pričam iskreno i tačno ono što mene čudi. Ja koliko se razumijem, kad kažu ljudi da imaju prijateljske odnose, da su dobri prijatelji, da se druže, da se dogovaraju, da vode državu, pa valjda treba da se dogovore da nešto i urade i za našu stranu, ne samo za Hrvatsku. Ako dođe čovjek u Derventu, odlikuje 103. mi mu dozvolimo. Pa zašto onda ovaj naš čovjek ne ode tamo i riješi Trgovsku goru? Ja ne znam... Jel treba sve da ide na štetu srpskog naroda i da srpski narod u ovome svemu trpi i pati, a da druga strana, kažemo, eto, mi imamo dobre odnose, ali, znate, više će on, Milanović, ovdje imati interesa da štiti hrvatski narod nego što će čovjek, Dodik, jel? Tamo će u Hrvatskoj neće uspjeti da brani interese srpskog naroda. Hvala.